Plodna polja usred močvarnog tla, mandarine koje bojaju nebo u narančasto i Neretva, rijeka koju nazivaju najhladnijom na svijetu. Teško da će tko ostati ravnodušan kada ugleda ovu ljepotu, istu onu koja stoljećima ponosno nosi ime Dolina života. Osim čudesne prirode, ovaj kraj prepoznatljiv je i po iznimno bogatoj povijesti. Arheološki muzej Narona je jedinstven u Republici Hrvatskoj zbog svoje in situ prezentacije. Kipovi koji su izloženi u Arheološkom muzeju Narona, dakle, pripadaju svi lokalitetu Augusteum, koji su pronađeni upravo 95. i 96. godine i u tim kampanjama oni su postali u stvari najbrojnija skupina carskih kipova ikad igdje pronađena u Rimskom carstvu. Ono što je gondola za Veneciju, to je lađa za Neretvu. I zato nema bolje opcije nego da neretvanski kraj istražite lađom. Zahvaljujući ovoj drvenoj ljepotici, otkrićete dragulje koji će se urezati u ladicu vaših sjećanja zauvijek. Neretva je moj život, Neretva je moj poslovni projekt. Naime, ove godine 25 godina fotosafari turizma u dolini Neretve. 16. srpnja 96. kad sam pošao prvi put u svijet turizma sa jednom rađom, ovdje sam bio vanzemaljac, niko me nije razumio. Danas, nakon 25 godina, to je jedan ozbiljan posao koji radi preko 20 obitelji i zahvaljujući upravo tom programu fotosafarija, berbe mandarina, berbe jagoda, smokava i svega onoga što mi u Neretvi imamo, Neretva je postala ciljano turističko odredište. Do tog vremena Neretva je bio turistički pasivan kraj i bila je samo tranzitna destinacija. Ne trebamo ništa izmišljati, mi moramo cijeniti i vrednovati ono što mi jesmo. Ako nekome date malo srca i duše, dali ste mu sve i to je ta prepoznatljivost koja nas čini drugačiji od drugih. Ljudi, u 25 godina nikad vodu nisam služio. Lađa je značila sve u Neretvi. Na lađi se rađalo, vjenčavalo, umiralo. Lađu su imali samo bogati seljani. 96. mi nismo imali 20 lađa, a danas ima stotine. I premda je nas dolina dočekala okupana kišom i hladnim jesenskim vjetrom, to nije umanjilo ljepotu i doživljaj ovog po mnogo čemu jedinstvenog krajolika. Ako vas put nanese ovaj kraj, ne propustite posjetiti još jedan prepoznatljiv prirodni fenomen. Bačinska jezera su specifična, 7 ih je, 6 je spojenih. Značajka Bačinskih jezera da su to kriptodepresijska jezera, što u prijevodu znači da je površina jezera iznad površine mora, a dno jezera ispod razine dna mora. Za jezera kažu da su životinjsko carstvo, ali ne samo životinjsko carstvo, nego i biljno carstvo. Da li je to vožnja starom, neretvanskom, tradicionalnom lađom, da li je to kajak, bicikliranje, pedal surf, šetnja, promatranje ptica, dakle sve su aktivnosti u prirodi. A nakon prirode nešto se mora i pojesti. Ovdje sve staze vode do konobe Đuđe i Mate. Tata pokojni Davor Taslak i njegov partner Mate Ilić su počeli sa radom 93. godine, još u ratno vrijeme. I polako došlo do jedne priče o gastronomiji ili Neretve, autohtonim specijalitetima. A Neretva nam je dom. Neretva nam je dom. Konoba je ostala tu zato što smo ja i Matin sin u snimanju samoga početka počeli raditi, tako da smo mi već sada druga generacija. Ovo su žabe na kapuli, odnosno na luk. Brujete miješani igle žabe, dobro. Pohane žabe i žabe na žabe. Ima masu ljudi koji svojim gostima, ono, dođite, probajte, piletina je pohana, ono, ljudi probaju, ajme, kako malo, bilo super. Poslije toga, kad im kažu da su jeli žabe, ono, malo ostanu iznenađeni, ugodno iznenađeni. Iako mnogi na prvi spomen žaba i jegulja nisu gladni, nakon što se proba neki od ovih specijaliteta, malo tko ne traži još i ne vraća se na ovo prepoznatljivo mjesto. Kad vidite ove prizore, lako je zaboraviti na sve. Jeste li ikad zamišljali kako izgleda romantični spoj rijeke i mora koji plešu na laganom maestralu? Upravo smo na ušću rijeke Neretve. Ako ćemo gledati aktivnosti tijekom dana, znači prvo izlazak sunca. U to vrijeme je oseka, jako puno se vidi pješčanih sprudova, naravno govorimo o ljetu. Kad doživite taj predivan izlazak sunca, možete prošetati tim pješčanim sprudovima gotovo do pola Pelješkog kanala. Možete promatrati ptice ovdje,
A popodne, kad počne vjetar, onda možete vidjeti također nešto leteće u zraku, što nisu ptice, to su kajtovi. Tamo gdje se na najljepši mogući način susreću brda i doline, rijeke i mora, nastaje predivan suživot čovjeka i prirode. Definitivno pravo mjesto za, kako kažu naši srdačni domaćini s juga, odmorit dušu i tijelo.